Pjesma o kurtizani. U trošnom ruhu prošlih dana, sa kosom ispod boje sjedom, Anita, stara kurtizana, prešavši raskoš, ide bijedom. Ti, što si mladost proživjela noću, u zagrljajima bez broja, ritnula si u samoću između četir zida svoja. Prestaše davno šetnje u krznu i nikoga nema da te još voli, ali na rukama koje ti mrznu bilo je usta kao na štoli. No, dobar san ti kad vrati blistave zube u te prazne desni. Kosu ti mladošću pozlati, starački korak pretvori u plesni. U zagrljaju nekom starom oživljuju ti trome grudi i ražareno novim žarom propalo srce opet bludi. Ali sutra ti je teže zurit u prošlost tvoje carstvo sjena. O, kako se je teško zgurit na prijestolju od uspomena.